sto. Prilozi. Adverbio. Već jednom. Još nikada. Nogen sine, aldri. Jeste li već jednom bili u Berlinu? Ha tu nogen sinne Berlin? Ne, još nikada. Nej, Netko, nitko. Nun ingen. Poznajete li nekoga ovdje? Kina tu nogun her? Ne, ne poznajem nikoga ovdje. Naj, ja kena ingen. Još, ne više. Inu, ike miro. Ostajete li još dugo? ovdje? Bliva tu her lenge nu? Ne, ne ostajem više dugo ovdje. Nej, ja bliva her ikke meget ovo. Još nešto, ništa više. Noget mere, ikke mere. Želite li još nešto popiti? Vil du have noget at drikke? Nej, nej vil Nej tak. Jeg vil ikke have mere. Već nešto. Još ništa. Allerede noget? Ikke noget endnu. Jeste li već nešto jeli? Har du allerede spist noget? Nej. Još ništa nisam jeo. Jela. Nej, jeg har ikke spist noget endnu. Još netko. Više nitko. Flere, ikke flere? Želili još netko kavu? Er der flere, der vil have kaffe? Nej, više nitko. Nej, ikke flere.